Koprivnički poduzetnik i udruženje obrtnika Koprivnica u sklopu projekta Ready Steady Go organizirali su posljednji u nizu event pod nazivom Go, gdje su mladim poduzetnicima i svima onima koji bi se možda željeli okušati u poduzetništvu govorili o pozitivnim stranama neuspjeha, kojeg se ne bismo trebali bojati, već iz njega učiti. Neuspjeh je sastavni dio i života i poslovanja. Kod nas je to poprilično okruženje teško gleda na neuspjeh i nakon toga se ljudi jako teško oporavljaju. Mislim da neuspjeh je sam po sebi dovoljno težak i da okolina mora taj neuspjeh ponovno dati priliku, podržati i još jedanput nekoga postaviti na noge da on zapravo uspije. Brojni poduzetnici su bili izuzetno neuspješni, a danas su najuspješnijih među top 500. Osim neuspjeha, a prema određenom istraživanju koje je provedeno, postoje još neke prepreke zbog kojih se mladi teško odlučuju zaplivati u poduzetničkim vodama. Jedan veliki razlog je uvijek gospodarska kriza i nepovoljna situacija u zemlji. I to je stvarno točno. I ja bi sad krivo govorila da to nije tako i da je to lako i da svi mogu sve. I naplata je bila problematična i odnosi među poduzetnicima isto tako i mjere državne politike nisu bile najadekvatnije formirane i nisu došle do onih kojima je pomoć trebala. I struktura ovog savjetodavnog dijela isto tako nije. I s jedne i s druge strane i poduzetnici nisu znali ili nisu htjeli konzumirati takvu vrstu potpore, a isto tako i potporne institucije nisu bile spremne na točno ono što je trebalo. Tako da sve je to jedan paket. Nema tu unificirane jednoznačne rečenice. Njima je smetalo i bilo im je prepreka samo to. Osim toga imate uvijek onaj psihičku prepreku. Vi onog trena kad pokažete svoj proizvod, bilo to usluga ili proizvod, vi ste suočeni sa činjenicom da će vas možda netko iskritizirati, da će netko reći ovo uopće nije dobro, ovo već postoji, to ti je bez veze, propast ćeš sigurno, pa pogledaj koliko proizvoda ima, pogledaj koliko sličnih usluga ima, nemoj to raditi, sad ćeš se zadužiti, bla bla. To su ove psihološke. Dakle, ako ja dobro izaberem i radim ono što stvarno volim, ja ću dati i motivaciju, ja ću si dati truda, mene neće trebati netko tjerat da taj proizvod ili uslugu, sigurno ne na prvu, ali tim pivotiranjem, skretanjem, doradom, slušanjem tržišta dovedem do toga da će moj proizvod stvarno imati svoje kupce. Ivana Tot probila je led i ispričala priču o rastu svoje tvrtke koju je pokrenula s ocem i, kako sama priznaje, nije bilo lako. Moj otac i ja otvorili smo firmu skupa. To je bilo samo kao isprva posredovanje, trgovina i tak, uvoz. I bavili smo se svime, svačime i baš imamo iskustvo u tome kako je onak započet neke i onda to propadne zato jer jednostavno ili roba nije tražena ili tržište drugačije. Ali sad trenutno se bavimo s uvozom i preprodajom mesa i trenutno imamo i diskont koji se bavi s tim. Većinom je veleprodaja pa malo prodaje i tak. I to nam sad ide. Ali da, trebalo nam jedno, pa evo sad bude negdje 3 godine da se to pokrene. Jako puno toga smo imali, jako puno stvari koje nisu uspjele, koje su bile greške i tako. I u puno trenutka nam je došlo da odustanemo od svega, ali jednostavno čovjek baš treba što bolje i što izdržati to. Evo, spomenuto je da je taj neki neuspjeh jedan od glavnih razloga zbog čega se mladi možda ne odlučuju te poduzetničke vode. Vi ste sami spomenuli da je bilo tih neuspjeha. Što onda poručiti mladim ljudima? Neuspjeh je svakodnevnica, pretpostavljam, odnosno dio svakodnevnog života i poslovnog. Pa da, točno to. Mislim, općenito se čovjek jednostavno suoči sa situacijama koje nisu baš najpozitivnije i jednostavno mora kroz to proći. Mora si složiti u glavi jednostavnu priču u kojoj on može doći do boljitka nekakvog za samog sebe. Tako da, po meni, najbolji savjet je da svi mi grešimo i da jednostavno treba se naučiti iz tih greški. I jako malo poduzetnika priča o tome, kao koliko su oni imali neuspjeha u prošlosti, svi kao otvorila sam firmu i automatski sve mi je dobro išlo, ali jako je daleko od toga, baš onak, jako je teško. Mislim,
Nama je trebalo godinu dana da baš ono praktički moramo si plaće isplatiti i takve stvari su se dešavale, ali smo izdržali i to je najbolje kaj moreš, ono, jednostavno vjerovat sam u sebe da ti to možeš, da ti jednostavno moraš naći neke i kaj ti je dobro, polje u kojem si ti dobar i to je to. I kroz naporan rad mora se to isplatiti jednostavno. Nakon sad ovih par godina, jel si postavite pitanje da sam krenula u neke druge vode, da sam krenula na drugačiji način? Pa to je normalno, da si uvijek ono, fantaziramo kakvi bi bili scenariji o nekim drugim ono, odlukama i to. Ali po meni, iskreno sad gdje sam, dosta mi je ok. Tako da ono, nije da žalim za tim kaj se bavimo, s tim s čim se bavimo. Ono. Nemam nijakog žaljenja prema tome. Saša Miklošić iz projekta Nanodi također je ukratko ispričao svoju poduzetničku priču koja traje još od 2012. godine. Mi smo od 2012. godine krenuli baviti se web dizajnom i grafikom i to smo radili puno dvije godine kad nisu krenuli problemi sa naplatom i sa svim ostalim. Ne? Zatim smo bankrotirali i počeli razvijati novi proizvod za tehniku tiska na tekstil. Danas je naravno taj proizvod koji se izvozi u 7 zemalja EU. Širimo se gotovo svakodnevno, eto i poslovanje nam je, zadovoljni smo poslovanjem. To je u kratko zadnjih 5 godina što se dogodilo. Zapravo svoje iskustva želite podijeliti sa mladima koji se žele isto tako upustiti u neke poduzetničke vode. Što im savjetovati, što im reći na temelju vaših iskustva? Definitivno vjerovati u sebe, vjerovati u proizvod koji se proizvodi. Također, bitno je slušati druge institucije, tipa poduzetnički inkubator ili slične institucije, jer vi znate kako proizvoditi svoj proizvod, ali možda ga ne znate prodati, pa možda je bolje outsourcati neke usluge. I danas je mreža korisnika i kao i mreža onih koji proizvode proizvod jako bitna i jedno tako proizvod može dalje. Evo i sama Ivana spomenula nam je da se susretala sa neuspjehom. Mm-hmm. Neuspjeh je jedan od glavnih razloga zbog čega se mladi ne upuštaju u poduzetničke vode. Osim neuspjeha, s čime se sve mladi poduzetnici susreću, koje su to možda te neke prepreke na koje mogu naići, što je sa samom educiranošću, kamo pokucati, sa samim znanjima? Pa u principu Hrvatska je dosta je veliki problem u Hrvatskoj, ta birokracija, sporost, papiri, to znamo i svi, ima problema i vani, nema samo kod nas. Bitno je, opet ponavljam se, imati vjeru u sebe i biti uporan, kucati na sva vrata koja se mogu otvoriti, tražiti pomoć, tražiti druge izvore od kuda se može unaprijediti proizvod. To je bitno, biti uporan prije svega i onda se može uspjeti. Koliko su institucije spremne pomoći na ovom poduzetniku? Naravno, institucije su spremne pomoći i pomažu, iako je danas vrlo spora ta pomoć, jer ako tražimo neki poticaj, raspisujemo poslovni plan, traje do 6 mjeseci uopće da dođemo do nekog rezultata, da li smo ušli u projekt ili nismo. Mislim da je 6 mjeseci za poduzetništvo iznimno dug rok, jer proizvod, ako osobito okrojate nešto inovativno, za 6 mjeseci može već taj isti proizvod izaći negdje drugdje, ako nemate dovoljna sredstva. Uz njih u panelu je sudjelovao i Bela Ikotić iz Osijek Software City-a, koji je sa sudionicima panela razmijenio svoje iskustva. Mi i u Osijeku, pa i u cijeloj Hrvatskoj zapravo trebamo poraditi na tom mentalitetu neuspjeha. Postoji puno priča, pogotovo i kod nas, ljudi koji su nekoliko puta neslavno završavali, međutim to ih nije pokolebalo u tom nekom poduzetničkom duhu. Jedno su se dizali ponovo. Imamo odličnih priča koje su mijenjali svoj fokus i na taj način jednostavno se podizali i postali vrlo uspješni. Što onda savjetovati mladim ljudima? Kako se nositi, ajmo reći, sa tim neuspjehom? Kako se podići nakon svega i otrsti prašinu sa sebe? Da. Okolina je ono što zapravo najviše određuje nas i kao poduzetnike i zapravo nam daje nekima zapravo neke vraća unazad cijelo vrijeme ih zapravo odugovlači od cilja. Ono što treba zapravo zadržati fokus, zadržati tu vjeru i volju za dalje. Jedan od posjetitelja, Tomislav Šipek, istaknuo je kako mu je drago što se ovakva vrsta eventa održava u Koprivnici, kako bi iz prve ruke mogao saznati o poslovanju, neuspjesima i uspjesima.
Zato je dobro čuti priče ljudi koji su uspjeli u tome, koji su susreli sa problemima, tako da znamo što možemo očekivati. Kako je Go završni event u projektu koji je započeo u kolovozu 2015. godine, Matea Horvat iz poduzetničkog inkubatora sudionike je podsjetila na dosadašnje aktivnosti koje su realizirane u sklopu projekta Ready Steady Go. Nakon početne konferencije održan je i prvi event Psych Out, gdje je gostovao poznati profesor psiholog Boris Blažinić, koji je držao motivacijsko predavanje, a kasnije su održane i grupne radionice o samozapošljavanju i o pokretanju vlastitog posla. Mladi su pokazali dosta dobar interes, a to se vidjelo i po tome da su nakon tih radionica dolazili u inkubator pitati za savjete o samozapošljavanju, otvaranju vlastitog posla. Drugi event je bio Jobble, gdje smo ugostili 8 mladih lokalnih poduzetnika koji su ispričali sve o svojim usponima i padovima i poduzetničkim pothvatima. Za sve one koji možda nemaju predispozicije za samozapošljavanje, pozvali smo direktoricu ljudskih potencijala Podravke, koja je pričala što je potrebno kod testiranja za zapošljavanje, što je zapravo bitno i na što treba obratiti pažnju. Sljedeći event je bio Brum Brum, gdje su gostovali 3 inovativna poduzetnika, a naravno Rimčev tim i tim iz Rimca automobila i sam automobil na Koprivničkom trgu je izazvao veliki interes Koprivničanaca. Isto tako u sklopu eventa smo napravili i e-learning sadržaj, zovemo ga i kao elektronički šalabakter, jer zapravo pomaže mladim ljudima da saznaju sve što im je potrebno kod otvaranja vlastitog posla. On je i dostupan i besplatan na našim web stranicama. Isto tako imali smo otvoren natječaj za izradu najboljeg poslovnog plana, gdje smo nekoliko tjedana proveli s timovima koji su se prijavili i najbolji tim Kidi je pobjedio, koji su napravili aplikaciju koja je evo, već 1.9. bude saživjela. Oni su dobili studijsko putovanje kao nagradu na Shift konferenciju u Splitu. Jasmina Markota iz Udruženja obrtnika Koprivnica istaknula je kako u ovom trenutku u društvu općenito poduzetništvo i obrtništvo još nemaju svoje mjesto koje bi trebali imati, te je svaki projekt ovakve vrste hvale vrijedan. Ovo pretima jednu snagu upravo zato što se radi o suradnju dviju potpornih poduzetničkih institucija, što baš i nije slučaj često, malo i oko toga ima svega na tržištu, recimo, pa svi rade svoje. Evo, mi u Koprivnici surađujemo potporne institucije, zato mislim da i imamo neke rezultate i vjerujem da mi više ne možemo ni očekivati velike brojke kao rezultate, ali postoje i neke stvari koje nisu mjerljive, znači upravo ta svijest o poduzetništvu, mislim da će najveći efekt biti u tome i ovi naši mladi poduzetnici koji su uspjeli na tržištu, mislim da će barem jedan dio mladih razmisliti o tome da li to možda isto može biti njihov put u budućnosti. Svaki čovjek, a pogotovo svaki poduzetnik, zaslužuje drugu šansu i zato ga treba podržati i pomoći mu, kako bi imali veći broj uspješnih i otvorenih obrta, a ne zatvorenih i neuspješnih, zaključila je Martina Golčić. Inovacije, mladi ljudi, razvoj, rast, bilo u poduzetništvu, bilo u gospodarstvu, kud god krenete, mora biti na njima. I ako ih ne informiramo, ako im ne pružimo tu ruku, tu potporu, mislim da se ono što očekujemo za 10-20 godina neće dogoditi. Tako da, ne samo u ovom dijelu, mi se jako bavimo mladima i bootcampovima i poticajima da budu inovativni, da otvore svoje razmišljanje i da budu hrabri odlučiti se nešto krenuti i u nečemu zapravo iskušati svoju sreću, odnosno svoje znanje. Projekt Ready Steady Go odobren je od strane Europskog socijalnog fonda, a njegova vrijednost iznosi 306.559 kuna, od čega Europska unija financira 95%.